kako odjeći sa ulaze, tako ću vam i najavljivati sve škole i sudionice ove sedme smotre. Osnovna škola, Fran Petrić, Stres, Orjen Marković, voditelj. Osnovna škola, Zamet Rijeka, voditelj Damir Rabar. Osnovna škola Gornja Ležica 1, voditelj Predrag Matić. Osnovna škola Gornja Ležica 2, voditeljica Nataša Pavić. Osnovna škola doktora P. Markovića Ravna Gora, voditelj Zoran Stenberg. Osnovna škola Jelene Dražice iz Dražica, voditelj Petra Filipović. Osnovna škola Kraljevica, voditelj Davor Juriša. Osnovna škola Sandoči Rijeka, voditelj Leo Klapan. Osnovna škola Kostrena, voditeljica Iva Kamenić. Osnovna škola San Nikolo Rijeka, voditelj Kristijan Pensa. Osnovna škola Čale, voditeljica Bojana Kupec. Osnovna škola Turnić Rijeka, voditeljica Jasna Popić. Osnovna škola Milan Gozović Kasta, voditeljica Milena Obradović Konjevoda. I posljednja škola, osnovna škola Skrad i Skrada, voditelj Dejan Brajbić. Dame i gospodo, drage učenice i učenici, voditeljice i voditelji sportskih odjeljena Udružene sportske škole, dragi uzvanici, dragi roditelji, nove i novići, dobrodošli na svečanost otvaranja sedme smotre Udruge sportskih školskih saveza, sportskih društava Primorsko-goranske županije. Ovo su sportska odjeljenja u Udruge sportskih škola, nam dolaze iz 13 osnovnih škola s područja naše županije. I ovom prigodom mi smo ih i prezentirali. A sada, prije samog početka, molio bih vas za minutu Lijepe naše.
kao što znate, upoznali smo naše sudionike iz ovih 13 osnovnih škola koje će danas odmjeriti i pokazati svoje vještine. A prije nego krenemo dalje program, ja bih želio da pozdravimo i naše uzvanike koji su svojom nazočnošću uveličali ovu današnju manifestaciju. Ovom prigodom prije svega pozdravljam domaćina ove smotre, a to je osnovna škola Milan Brozović, gospođu ravnateljicu Sandra Krpan. Ispred grada Kastva imamo i predstavnika, a to je zamjenik gradonačelnika gospodin Dejan Jurčić. Ispred Saveza školskih sportskih društava Primorsko-goranske županije predsjednik gospodin Davor Juriša. Također s nama su i predstavnici iz Primorsko-goranske županije, a to je za pročelnik upravnog odjela za sport, kulturu i tehničku kulturu Primorsko-goranske županije gospodin Valeri Jurešić. Pozdravljamo i glavnog tajnika zajednice sportova Primorsko-goranske županije gospodina Darka Ivoševića, naš poznati odbojkaš. I kao što znate, domaćin ove manifestacije je naravno grad Kastav. Pa bi zamolili zamjenika gradonačelnika grada Kastva, gospodina Dejana Juričića, da nam uputi par prigodnih riječi. A evo, ja ću malo sa mikrofonom ići ovdje napred. Nije baš tako mal čovjek, jel? Vidi ga se dobro. Draga djeco, dragi voditelji, uvaženi gosti, poštovana publiko, evo, zadovoljstvo mi je da vas mogu pozdraviti u ime grada Kastva, ali isto tako i u ime naše kastavske osnovne škole i zaželjeti vam lijep doživljaj ovdje u našoj školskoj sportskoj dvorani u Kastvu. Kastav je domaćin mnogih lijepih sportskih manifestacija, tako da eto, sa zadovoljstvom i ove godine smo prihvatili domaćinstvo nad ovom lijepom manifestacijom. Lijepo je vidjeti ovako na jednom mjestu toliko mladih, toliko djece koja željno očekuju početak natjecanja, početak igara i naravno želju da postignu što bolji i što ljepši uspjeh. U sportu, kao i uvijek, svi su pobjednici, jer zdrav život je život kada se bavite sportom. Svima želim dobra natjecanja, da uživaju u natjecanjima, da uživaju u Kastvu i da se prije svega dobro zabave. Hvala vam lijepa. Zahvaljujem. A sada bi zavolili ispred Saveza školskih sportskih društava Primorsko-goranske županije gospodina Davora Jurišu, da kao organizator ovih sedmih po redu smotre Udruge sportskih školskih saveza Primorsko-goranske županije, da nam se obrati sa par prigodnih riječi. Izvolite. Poštovani, sve vas srdačno pozdravljam ispred Saveza školskih sportskih društava Primorsko-goranske županije. Izuzetno mi je čast i zadovoljstvo što smo evo već po sedmi puta uspjeli organizirati smotru univerzalne sportske škole. Ovom prilikom moram zahvaliti gradu Kastvu i osnovnoj školi Milan Brozović iz Kastva što su nam evo već po treći puta domaćini ove naše smotre. Moram isto tako reći da smo mi zapravo prvi županijski savez koji je krenuo organizacije ovih smotri. I evo, pri samom kraju, ja vam moram ovako zahvaliti još i zajednici, županije, Primorsko-goranske županije, koja nam u stvari evo omogućuje i sredstva za organizaciju ove smotre. Moram se zahvaliti Hrvatskom školskom sportskom savezu, što nam u stvari financijski podržava i organizira kompletan rad univerzalne
sportske škole. I naravno, danas je prigoda da, dragi roditelji, i vama zahvalim što ste nam povjerili djecu, da ih mi vodimo, evo da, im, da, vas, da ih pripremimo u jedan sportski život. Draga djeco i poštovani kolege, ja se nadam i vjerujem da ćete danas pokazati sve ono što ste radili tijekom cijele ove nastavne godine, da ćete pokazati najbolje što znate i evo sad je prilika da nam pokažete. Sretno svima! Zahvaljujemo gospodinu Davoru Juriši. Zahvaljujemo domaćinu organizatoru te velikom trudu koji su učinili da se svi sudionici ove manifestacije osjećaju što bolje i ljepše. A ovom prigodom bi dao riječ pročelniku upravnog odjela za kulturu, sport i tehničku kulturu, gospodinu Valeriju Jurišiću, da sa par prigodnih riječi otvori ovu manifestaciju. Hvala. Draga djeca, dragi roditelji, dragi roditelji, poštovani uzvanici, čast mi i zadovoljstvo da sve, sve mogu pozdraviti u ime Primorsko-goranske županije i župana Zlatka Komadine. Ova univerzalna sportska škola nadam se da vas je naučila da brže trčite, bolje skačete, bolje bacate, da ste spretni i da ste u svemu tome skupa bili sretni, veseli i zadovoljni od osvajanja novih znanja, novih vještina i da ćete, da će to se tako nastaviti u vašim životima dalje uz pomoć vaših voditelja i roditelja, a mi ćemo se potruditi da vam za to osiguramo što je moguće bolje uvijek. Svima vam želim uspješan nastup danas i da uspješno nastavite dalje s time s čime ste počeli i time ujedno proglašavam ovo natjecanje otvoreno. Hvala. Hvala najljepša još jednom. A kao što znate, prije svakog dana... Opa!
nešto se zagrijali. Na čemu zavrlo, nešto se zagrijali. Hvala. Vidim da ste se svi dobro zagrijali, a sada bih zamolio voditelje svojih škola da se pripreme i postave svako na svoju zadanu stanicu. Ajmo, krenite voditelji. Vi dobro znate da na svakoj stanici će biti po dvije ekipe, odnosno dvije škole, i bit će na svakoj stanici ukupno 6 minuta. Znači, na jednoj stanici su dvije ekipe, a na svake 3 minute će mijenjati uloge. Znači, radit će jedan sport, a druga ekipa drugi sport. Nakon 3 minute onda će se zamijeniti. Voditelji, jeste spremni? Molim vas, dignite ruku ako ste spremni. Držite ruku u zraku. Voditelji, dakle, znači ovi jesu. Ovdje, natezanje konopa, jeste spremni? Ono, pitam vas, pitam njih, volite. Jel možemo početi? Priprema, pozor! Program Univerzalne sportske škole provodi se već 10. godinu, a kao program Hrvatskog školskog sportskog saveza na nacionalnoj razini pokrenut je tijekom 2007. godine. U školskoj godini 2015-2016. program se provodio u 399 odjeljenja i 313 škola u kojima je vježbalo 8853 učenika i učenica nižih razreda osnovnih škola u svim županijama Republike Hrvatske. Univerzalna sportska škola namijenjena je učenicima od 1. do 4. razreda osnovne škole. Cilj programa Univerzalne sportske škole uključivanje je što većeg broja najmlađih učenika u sportske aktivnosti, odnosno stvaranje navike svakodnevnog tjelesnog vježbanja. Djeca pod stručnim nadzorom kineziologa, igrajući se na zanimljiv i za njihovu dob pedagoški i kineziološki primjeren način, uče osnovne oblike kretanja kao i osnovne elemente brojnih sportova. Program Univerzalne sportske škole provode se 2 puta tjedno po 45 minuta tijekom cijele školske godine. Na 7. smotri Univerzalne sportske škole Saveza školskih sportskih društava Primorsko-goranske županije sudionici su učenici i učenice koji pohađaju program Univerzalne sportske škole na području Primorsko-goranske županije i njihovi voditelji. Svaka škola u programu sudjeluje s približno 10 učenika i to 5 dječaka i 5 djevojčica. Na 7. smotri sudjeluju osnovna škola Frane Petrića iz Cresa, voditelj Ognjen Marković, osnovna škola Zamet iz Rijeke, voditelj Damir Rabar, osnovna škola Gornja Vežica, voditelji Predrag Matić i Nataša Pavić, osnovna škola doktora Branimira Markovića iz Ravne Gore, voditelj Zoran Skender, osnovna škola Jelenje Dražice iz Dražica, voditelj Petra Filipović, osnovna škola Kraljevica iz Kraljevice, voditelj Davor Juriša, osnovna škola Srdoči iz Rijeke, voditelj Leo Klapan, osnovna škola Kostrena iz Kostrene, voditelj Iva Kamenić, osnovna škola San Nikolo iz Rijeke, voditelj Kristijan Pensa,
Osnovna škola Čavle iz Čavli, voditelj Bojana Kukec. Osnovna škola Turnić iz Rijeke, voditelj Jasna Popić. Osnovna škola Milan Brozović iz Kastva, voditelj Milena Obradović Konjevoda. Osnovna škola Skrad iz Skrada, voditelj Dejan Brajdić. Sudionici 7. smotre Univerzalne sportske škole Saveza školskih sportskih društava Primorsko-goranske županije provodit će program na 8 stanica. Prva stanica su trčanja, skipovi, slalom među čunjevima i preko prepona. Druga stanica su preskakivanje vijače. Treća stanica gimnastika, kolut naprijed, kolut nazad, stoj na lopaticama, hodanje po gredi. Četvrta stanica rukomet. Peta stanica igra graničara. Šesta stanica potezanje konopa. Sedma stanica nogomet, vođenje lopte između stalaka i šut na gol. Osma stanica košarka. A sada će nam profesorica Bojana Kukec detaljnije objasniti zadatke na svakoj pojedinoj stanici. Nalazimo se na prvoj stanici gdje imamo atletski poligon. Djeca trče iznad prepreka, vježbaju malo odraz i vi, tako reći, isto trče kroz mjesto za agilnost, vježbaju svoju koordinaciju i kroz stupiće. Znači, svoja brzina tu dolazi do izražaja. Djeca također moraju poštovati neka pravila, da ne kreću brzo jedan iza drugoga, da se ne bi sudarali. Znači, oni uče sve to na svojim satovima Univerzalne sportske škole. Atletika je jedan od baznih sportova uz gimnastiku i to je ono što najviše pridodajemo pažnje na ovakvim poligonima. Znači, trčeći, preskačući, izmičući i tako dalje. Evo nas na drugoj stanici, to je stanica gdje se preskače vijača. Djeca ovdje pokazuju svoje vještine i koordinacije, točnosti, brzine, ali tako isto reći spretnosti. Mogu skakati vijaču i unaprijed s jednom nogom, s drugom nogom, trčeći, unatraške. Znači, razno razni pokreti gdje učenici razvijaju svoje i skakačke i aerobne vještine, jer ovo nije baš lako. Probajte 3 minute malo skakati i vjerujem da ćete se svi malo zapuhati. Evo, ova djeca odlično skaču, vidi se da su malo veći razred, treći ili četvrti, i to im jako, jako dobro ide. Dolazimo do gimnastičkog poligona gdje učenici vježbaju ravnotežu na gredi, znači možemo obavljati zadatak hodajući uspravno ravno, možemo hodati unatraške, možemo izvoditi razno razne zadatke na gredi, sve to poštujući sile, znači ravnoteže. Odmah isto tako reći gimnastika, rade se koluti unaprijed, svijete, mostovi, znači bazni pokreti koji su, ajmo reći, predispozicija za razvitak ostalih koordinacija, ostalih sposobnosti u sportu. Rekla sam već, uz atletiku gimnastika je jedan od baznih sportova i ovdje djeca razvijaju, znači one svoje osnovne sposobnosti, osobine gdje će ih posljedice u svakom drugom sportu, tako reći, dobro doći. Evo, na elementu greda učenici vježbaju ravnotežu. Greda se može prolaziti na različite načine, sada evo učenici pokazuju svoje vještine prolazeći ravno hodajući. Isto tako može se prolaziti hodajući bočno, hodajući unatraške. Tako mogu izvoditi razno razni elementi na gredi sa poskocima i tako dalje. Evo, odlični učenici.
svi sposobni, vidi se da su ovo vrijedno, vrijedno radili. Sljedeća stanica nam je rukomet. Tu djeca na univerzalnoj sportskoj školi uče manipulirati loptu. Ovdje radimo manipulaciju rukama, oni uče voditi loptu, uče gađati gol, isto tako i braniti. Ovdje postoje neka pravila da ista djeca poštuju svoj red, da nema gužve, svako mora ići po svoju loptu. Neko već pogađa golove, neko malo još promašuje. Ono što je bitno, znači rukomet je ekipna igra. Ovdje, ono što mi radimo na univerzalnoj sportskoj školi, su osnove da bi ti učenici, ako izaberu ovaj sport jednoga dana, mogli sa lakoćom pristupati, znači malo zahtjevnim elementima uigravanju sa drugim igračima itd. Evo nas i na sljedećoj stanici, ovo je igra graničar, gdje dve ekipe igraju jedna protiv druge. Tu dolazi do izražaja dječja sposobnost hvatanja i bacanja lopte, isto tako izmicanja. Djeca moraju također imati cijelo vrijeme kontakt s očima gdje se lopta nalazi da bi uspješno mogli izbjeći ili uhvatiti loptu. Isto tako, znači moraju se pozicionirati, paziti na pravila koja postoje, da se ne prelazi crta, da se poštuju ograničenja i ono što je najvažnije, da nema nekih jakih udaraca loptom u glavu. Evo, ekipa, ovdje tu imamo vjerojatno malo jačih razreda, to je trećih i četvrtih koji igraju protiv malo slabijih svojih suparnika iz prvog i drugog razreda, pa se vidi jedna nadmoć, ali sve u svemu jako dobri i pucači i hvatači. Evo nas i na stanici potezanje konopa. Ovdje djeca odmjeruju snage, uglavnom ruku, igraju jedna ekipa protiv druge ekipe. Ovdje isto tako imamo situaciju gdje je jedna ekipa ima malo starije učenike pa su malo dominantniji naspram druge. Ali evo, ovo je jedna simpatična igra gdje ne mora uvijek biti pobjednika, zna se igrat na više potezanja. A isto tako djeca jačaju, znači vježbaju snagu. Nije samo da oni kroz ove sve elemente, razno razne stanice vježbaju specifično. Oni se ovdje i zabavljaju, oni žele postići ono nešto najbolje od sebe. Oni ovdje stvarno stisnu zube i vuku, daju maksimalno sve. Možemo reći da su svi sudionici Sportske univerzalne škole pobjednici, te su im podijeljene plakete i medalje.